U organizaciji Sportskog saveza grada Gračanica i Šahovskog kluba Gračanica održan je kadetski turnir u povodu 25. novembra, Dana državnosti BiH. Turnir se igrao u dvije kategorije, dječaci do 14 i zajednički turnir za djevojčice i dječake do 10 godina. Turnir je otvorio sekretar Sportskog saveza Nermin Šaković. Kadetski turnir organizujemo u povodu dana 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Hvala vam što ste se odazvali ovom broju i želim da pobjedi najbolji. Nakon 9 odigranih kola u konkurenciji dječaka do 14 godina, prvo mjesto je osvojio Emin Osmanhodžić, član šahovskog kluba Gračanica, drugi je bio Omer Jahić, a treće mjesto je osvojio Ešef Mujkić. U konkurenciji do 10 godina prvo mjesto je osvojio Damjan Jerinić, šahovski klub Dobo Istok, drugo mjesto je osvojio Muhamed Mujkić, dok je treće mjesto osvojila Merijem Džafić, članica šahovskog kluba Gračanica.